Grad Karlovac u posljednjih nekoliko godina realizirao je projekte namijenjene najmlađim karlovčanima. Od izgradnje vrtića na Turnju, švarči i rekonstrukcije vrtića Gaza, na redu je onaj na Rakovcu, pa sve do uređenja brojnih dječjih igrališta. Samo ove godine na 25 igrališta postavljene su ploče s osnovnim obavijestima, a uređeno je i potpuno novo igralište na Dubovcu. Dubovački mališani napokon imaju mjesto za igranje. U ulici Herte Turze u ovoj gradskoj četvrti iz gradskog proračuna uređeno je dječje igralište. Postavljene su sprave, a ujedno je poseđeno i nekoliko stabala. Za ovaj projekt grad je izdvojio oko 193 tisuće kuna. Inače, igralište je rezultat osluškivanja potreba građana, ali i primjer prihvaćanja prijedloga oporbe. Pa smo tako i predložili e, dubočakima da odaberu prostor za igralište jer ga nije bilo. Gradska uprava je poslušala njihove zahtjeve, poslušala je zahtjeve i oporbe za ogradom. Ovdje je uložen uz gradski novac i novac privatnih investitora. Dakle, jedan lijepi projekt koji govori kad smo svi zajedno i kad se međusobno uvažavamo da se može napraviti nešto za našu djecu. Ali to je i logika grada prijatelja djece, gdje posebno inzistiramo na dobrom odnosu s roditeljima, i pokušavamo rješavati temeljne probleme. Roditeljima je nedostatak igrališta na Dubovcu zadavao upravo probleme jer njihovi mališani nisu imali mjesto za igru i zabavu, tako da su s uređenjem ovog igrališta zaista zadovoljni jer osim što je novo, ograđeno je pa bez straha mogu pustiti djecu da se zabavljaju. Pošto je na Dubovcu vrlo malo bilo igrališta, sad ovo novo je savršeno u miru, nema vozila, tako da za klince to jako puno a i za nas koji možemo doći na miru da se nije gužba. Igralište na Dubovcu nije jedini projekt namjenjen djeci koji je ove godine određen ili je u planu. Naime, uskoro se očekuje i početak rekonstrukcije Vrtića Rakovac, čija vrijednost se procjenjuje na nešto više od 16 milijuna kuna. Od Vrtića na Turnju, na Gazi i na Švarći Praktično 100% je to gradski novac koji je uložen i ovaj četvrti na Rakovcu jednako tako ide istim putem. Očekujemo tu i određene subvencije s državne strane, tako da sigurno će to utjecati pozitivno i na smanjenje liste čekanja, koja je sve manja i manja zbog tog dijela. Teško je nadoknaditi 30 godina neulaganja u vrtiće. No situacija se sada popravlja jer Rakovac će nakon rekonstrukcije biti energetski učinkovit, povećat će se kapacitet vrtića na osam grupa te popraviti kvaliteta boravka za 155 polaznika te 23 djelatnika. Ujedno uređeno će biti i parkiralište sa 24 nova parkirna mjesta.